zvuke harmonike na Mljekarskom trgu uoči Dana žena odaslana je snažna poruka. Jednaka prava, jednake plaće, jednake mirovine. Vapa je upućen iz Centra za participaciju žena u društvenom životu. Smatramo da žena za isti posao mora biti jednako plaćena kao i muškarac. A tu su razlike 16%, što u konačnosti kad žena ode u mirovinu ima 2 do 3 mirovine godišnje manje. Na mirovinu žene utječe i porodiljni dopust, kao i bolovanja za djecu. I to se mora ispraviti, ona je u biti kažnjena za to umjesto da je nagrađena, zato je demografija tako kako nam je. Okupljanje ispred spomenika Mlikarici, žene koja je kilometrima pješačila da bi prehranila obitelj, nikako nije slučajno. Normalno je bilo da se smatra da žena radi kod kuće, da žena prehranjuje obitelj, a da je u konačnosti zakinuta i u ravnopravnosti, i u plaćama, i u mirovinama. Borbu za ravnopravnost žena u društvu glazbom su podržali učenici glazbene škole Ivan Matetić-Ronjgov iz Rijeke.